Pozdrav svima došli u tematski video, znači on nije tutorial, on nije znači og, uh, gameplay, nego tema je sljedeća, tko je prije dijelio igre, koji dijeli ponekad, koji dijeli dan danas. Proč ću krenuti od one koji su prije dijelili igre i koji uh, više ne, ne dijele te iste igre. E, moram vas se razvačarati u startu, da za sve vas koji ne volite EA Games iz nekog razloga, da su oni prvi dijeli igre, na, ja mislim na tjednoj bazi, slično nešto ako Epic Games, ovoga, tada su imali ovoga, ovoga progr program njiho se zvao Origin, tog se možda sjećate neki od vas, možda ne, možda ne čak. Uglavnom oni su imali akciju koja se zvala On The House. I baš kao Epic Games e, uzeli bi tu igru koja se dijeli taj dan. Mislim da je tra akcija tjedan dana slično oko Epic Games, ponavljam još jednom. <laughs> I, ooga, I to je trajalo jedno vrijeme. E sad, ne znam šta je bilo prije. To sam načao tu temu u jednom svom videu prije ne znam koliko vremena. A uglavnom, također EA Games je dijelio nekakvi kod koji ti je davo da, nekakvih 10, e, sad ne znam, jel, eura ili dolara ovoga vrijednosti da uzmeš tu neku igru u vrijednosti ti 10 e, ooga, dolara, ajmo reći, ili eura. Pošto iz nekog razloga dolar i euro i su jednoti isto u svijetu ovoga, ovih tr, tr, trgovina od igara. Uglavnom, e, ja sam tada onda zgrabio Battlefield Bad Company 2, jer to je bila dosta popularna igra, bila popularna iz razloga što imaš tu destrukciju i to sve, a manje više o tome. I ogaj, kažem, ta akcija On The House je trajala možda godinu dana, možda dvije, nisam sva A uglavnom kratko je trajala. E sad, e, osim EA Gamesa, neka pa neka su zna djeti druga vjerojatno ovoga omražena kompanija, možda još više omraženija nego ovoga EA Games, a to je Ubisoft. Ubisoft ovoga, ovdje se sad zove Connect, kako se on zvao prije? Mislim da se prije zvao samo Ubisoft, se Ubisoft nešta, ili ne znam, uglavnom, uglavnom imao se taj svoj Ubisoft nešta, i oni no, su zna dijeliti tu i tamo nekad igru, ovoga, znači, podijelili su sve skupa, 3-4 igre možda, od prilike. Znači, oni su još manji igra podijelili nego EA Games, oni su bar podijeli, EA Games se podijeli barem Pa možda desetak, dvadesetak igara, sigurno. A oni su podijeli. eto tri. E, ko još? E, neka pa neka dijeli Steam, eto na primjer Ako idem na Steam, sada Ima ona jedna igra što se dijeli džabe, ne znam da li još neka akcija. Na samo e, dime sad to, a evo, evo ova se dijela džabe, sad ne znam da li još uvijek. Uh, endless Langer, play... Aha, znači više se ne dijeli džabe. Aha, ne, ovo su... Ovo su te edicije. pretpostavljam da je ovoga akcija završila. Da se dijeli ova igra džabe. Aha, ne, ovoga. Get Legends for free now. Znači, evo. Ako požurite, ne znam sad koliko traje ta, kao što, što se rekao, akcija. A možete zgrabiti ovu nekakvu, ja vjerujem, strategiju. Ovoga, za džabe. Eto, znači, s tim isto dijeli džabe. Ovoga, ali to je neka pa neka, možda godinu ako podijeli dvije igre, otprilike. Otprilike dvije. Jedna, jedna minimalno je, to, to je garantirano. Al dvije, onako, da budem onako optimističan. E, tko još? Sad vidim koga još ima od njega od ovih e, launchera koji kak Samo, Ček, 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 aha! E da, mogu bi, vam reći za ovaj ovdje Amazon Games, ovdje, um, isto tako. E, ko dan danas dijeli igre? E sad ću pokazati te dvije stranice za koje možda ne znate. A dijeli igre, e, pa zavisi kako koja, eto. Prva koju možda ne biste očekivali je Alien, Arena. Ovdje da zgrabite neku igru džabe morate napraviti a, račun na toj stranici. Imate tu cijeli, ovog, a, cijeli nekakvu stranicu oko, oko toga. Iskreno, kako sam ja na to naletio, ja nemam pojma. Ali imam taj račun još od dvije ako se ne varam čata, ali čak ovoga. I ne znam što sam ja napravio, onda su mi blokirali račun ovoga na ne znam koliko vremena, dosta dugo uglavnom. I sad, ako hoćete tu igru zgrabiti džabe sa ove stranice, odete na giveaways, sad ko zna, možda ima nešto. Evo, na primjer, vidište, se ova igra do, možda do neki dan. Ja sam jučer, u neki dan, kad sam već ušao jučer, prekojučer sam ušao u ovu stranicu, i, ovoga, i već, već, su oni zgrabili sve ključeve od ove, strane od ove igre. Tako da e, malo je bez veze što neka mi samo pošalje malo ovoga, da daje od neku igru džabe. Tako da ovoga, e, ovo valja čim je izašlo u roku možda par sati su zgrabili sve moguće ključeve od te igre. To je, to je bila također još neka ova pool party steam game nešta neka, neka znači a izgleda Djeća igra. Da vidite, vidite kako se ovdje se dešava, što se dešava. Znači neke, neki sportovi, ajmo reći. Znači oni, oni, isto periodično davaju igre. Znači neću sad reći na ne, ne, bazi. Nego valja prepostavlja sve zaista valja koliko, če, koliko brzo podijele ključe od tog nečega. Neka bude, neka bude kozmetike unutar igre, neki plaštevi i, ovoga, i ono ovo. Čak, čak, je bilo par puta i deo jak se ne varam, od nekih igara. A od te igre ne, ja, nisam imao u, u, u kako rekao, na Steamu gdje već treba zapravo imati. I onda nisam, nisam, grabio te DLC ove. Naprimjer, ko još, Prime Gaming, ovoga, tak se to zove, tako to ukucate na tražilicu na, na Ovo za razliku od ovih, ovih dosadašnjih, morate napraviti račun i uzeti prepotu koja je 5 eura, barem ovdje u Hrvatskoj. Mislim, valja u drugim državama, u, Srbiji mislim da je za euro manje i čak m, još manje od toga. Uglavnom uh, imate ovo free games sad na primjer, dijeli se ova igra, ja nju imam. Imam i ovu na ovome na epiku. E sad jedno nisam ovo da mi se zgrabio, tako da... Ovo sam razmišljao, hoću, neću, to, to je neka kao autoristička igra. Nije mi, baš jasan koncept tih igara, iskreno, osim što može istražuješ i... I ovoga, i kako kak se kaže, možda rješavaš neke puzzle, prepostavljam. Evo, pogledajte još što se još djeluje džabe, naprimjer tu su neke, tu je neka igra, sa ove neke, ove neke ovo je neka web stranica, ovo je za tu neku web stranicu, I, i na toj nekoj web stranici se dijeli ova igra džabe. Bila je još neka druga koju sam ja zgrabio, ali sam onda kad sam skužao moram preta account, onda samo što te cijele ideje, jer nisam htio baš zapravo da radim račun opet ovoga, na toj stranici, jer imam vas za računa na, ko, na koliko tih stranica koji kakvih je tako da ima tu, znači, evo vidite, ova, ova, kruna je za taj eh, Amazon, eh, ge, Amazon Games, je, da. Znači, ovo, ako je oznaka ove krune, to je za taj Amazon Games. I sad, na primjer, tu ima nekih igara. Sad neki, neki, od vas možda znate koje su, jer na primjer, ja sam zgrabio ovu, ovu i ovu. Jer eh, prvi dio je dijelio Epic Games, eh, prije nekog vremena. Ja sam zgrabio drugi nastavak te Cavalry igre. Znači, ima, kavari jedan Cavalry 1, kako već se to izgovara. I sad sam zgrabio Cavalry iz razloga što imam prvi dio, ali nisam igrao original, eto, moja greška, i eto, uglavnom, to su te dvije, dvije stranice koje možda ne znate da djela igra džabe, sad ću se prebaciti na one koje djela igre dan danas, u, u ovom slučaju na tjedne bazi, svi dobro znate za EPG za djela igra besplatno, znači čekaj da im sam još možda koliko propustio reći, čekaj, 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 e, Pa evo, Jedino ko ima neke besplatne igre <coughs> za igrat, uh, EA Games ima trenutno dvije, nema vjero dvije, imao su do nedavno jednu, a to je bio Apex Legends, to je free to play igra, znači nije ona sad besplatna da, da je ona da si morao kupit pa da ono, e, se džabe jer je tako, ali ja, zapravo to je free to play igra koji je Sims ovoga četvorka sada. I na ono Sims 5 će biti isto besplatna kad dođe. <coughs> Uh, ovaj uh, Ubisoft Connect će isto, možda već i je izašao ovaj uh, xDefiant, mislim da je, ovoga, baš ću sad I ovo ga, uh, i Znači to su free to play, free to -pay igre nisu isto što i besplatne igre, znači besplatne igre moraš inače platiti da bi je ovoga igrao, znači. Ne znam šta kaže ovdje, znači ovo sam zgrabio. I sad ovoga za dva dana, znači eto, znači normalno četvrtak, mislim, nije baš dva dana od danas, ali evo. Ovo je dva dana, 22 sata, 43 minute i eto koliko sekundi. Uglavnom ovoga... E, oni dijele na tjednoj bazi igru. Neki kažu da će biti Farming Simulator 2.22. Ja imam neki Farming Simulator ovdje. Samo e, F... Evo imam 2019. Ovo je, je Onaj e, noviji. Tak' da, eto. Uglavnom, e, sam koliko možda još propustio? Osim moga X viš piše i dalje pre load no. Aha, još nije, sutra tek, aha, aha. Nemam prostora za ovu igru da, da skinem, je skinem na hard disk. Pogledajte ovo kako sam ja zauzeo taj hard disk. Uglavnom, da, to, to, ja mislim da je to to što se tiče tih nekakih, koji su prije davao igre koje daje, da, koje daje ponekad, e da, zaboravio sam još nekoga, sad se sjetio. E neka pa nekad isto tako podijela igru GOG. I to moraš otići, na, na primjer ovdje. Sam da izađem iz ovih nekih, samo malo. E, sam to još neka, nekog propustio ugasit. E, dobro ti. Još, još, ću razmisliti da ću tebe ugasiti. <laughs> to je onaj Overwolf za Overlay u igrama. GOG znači dijel igre na sljedeći način. On najčešće te obavesi u poruci, u emailu. I sad, ako hoćeš uzeti tu igru džabe, na primjer u slučaju Goga. samo dimo je onaj store. Ovo je store, a? Na primjer, u... Sad ne znam koji dijel bude. Bude ovako jedan tab. Tab, ajmo ga nazvat. Bude ovako ovoga, ovako širine. Ovoga... Taj jedan prozor koji je kliknete, naprijed sad, kliknete što sad bio di. I ako na, na to, jedno piše prije add to cart i ovdje piše cijena prije nula ovoga uh, eura. E to isto tako oni periodično davaju igre, znači pogotovo kad su rasprodaje igara, onda onda znaju davati, davati igre u onako, a koliko sad često, isto tako nekako možda ispadne, možda tjedno, nisam siguran sada. I to podjele u toj rasprodaji otprilike tri igre, ako se ne varam. Tri, četiri igre uglavnom. Uglavnom, da, ja mislim da je to to. Samo, ne idim u dolog uvjerovaja, mi je x. Da sam još kog propustio? Ček, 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 ček. E, mislim da je to to, ovo sad zbiljam da je to to. Znači, ovoga, eto, jedna malo off-topic tema. Znači, nije, kao što sam rekao, gameplay, nije tutorial. Nego onako tematsko nešto, nešto, ne, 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 pff, malo light motiv. <laughs> I eto, ako, ako ne možete vjerovati da, je, da su ovoga dali neke igre, neke izdavači tih kompanija besplatno, neki koji su sad eto omraženi i eto, <laughs> kad pogledaš ovoga ne možeš vjerovati, ali eto. A dobro onda kad su oni dijelili igre, onda mislim da nisu bili toliko da, da su ljudi mrzili te iste. Tak da eto, to bi bilo to, ako vam se sviđalo ostavite like, preplatite se za još i vidimo se neko, neko drugi dao ćao ćao